Povijest četvrtkom. Godina je 772. Karlo, franački kralj koji od prosinca prošle godine, kada je u do danas nerazjašnjenim okolnostima umro njegov brat Karloman, sam vlada zemljama koje sinovima ostavio otac Pipin Mali, kreće na prvi veliki vojni pohod. Karlo Martel, Karlov djed koji je vladao franačkim zemljama prvo kao majordom kraljeva iz dinastije Merovinga, a nakon toga i kao de facto vladar, utemeljio je praksu stalnog ratovanja koja je počinjala uoči ljeta. Zadnji kraljevi iz dinastije Merovinga u povijest ušli kao slabi vladari. Karlo Martel kao majordom nametnuo se kao moćni ratnički vođa, koji je počevši od 715. godine vodio stalne vojne pohode i nikada nije izgubio rat. Zbog takvog načina vladanja dobio i nadimak Martel, Čekić. Karlov primjer morali su slijediti njegovi sinovi, Karloman i Pipin Mali. Karlo Martel umro je 741. godine. Karloman i Pipin podijelili su franačke zemlje. Godine 747. Karloman je otišao samostan i Pipin je kao majordom sam vladao franačkim zemljama. Godine 750. Pipin je odlučio prekinuti s pretvaranjem. Zadnjeg kralja iz dinastije Merovinga, Hilderika III. Svrgnuo je s vlasti i poslao u samostan, a sam se okrunio za kralja Franaka. Kao i otac, on je ratovao svake godine. Karlo Martel osvojio je Provansu, odbio arapski pokušaj prodora kod Poitiera, zauzeo Friziju i ponovno uspostavio franačku vlast nad Alzasom i Akvitanijom. Pipin Mali osvojio je Alemaniju, prodro u Italiju i do kraja podvrgnuo Akvitaniju. Godine 772. Karlo je krenuo putem koji su utabali njegov djed i otac. Krenuo je u svoj prvi veliki ljetni pohod. Chris Wickham u knjizi Nasljeđe Rima, povijest Europe od 400. do 1000. piše. 4 se područja ističu u Karlovim ratovima. Prvo je Saska, sjeverni susjed Franačke i mjesto pograničnih ratova koji su se vodili više od 2 stoljeća. Saska je bila poganska. Također nije bila jedinstvena država, već kolekcija malenih plemenskih teritorija koji su se okupljali na godišnjoj skupštini i prema potrebi i izboru borili u većim ili manjim skupinama. Karlo je 772. odlučio osvojiti Sasku. Počeo je programatski, pljačkanjem glavnog saskog kultnog središta Irminsula i odvoženjem bogatog plijena, ali trebalo mu je više od 30 godina da završi taj posao. Saska je bila teška za pokoriti, zato što je bila razjedinjena i postala je poprište velikog nasilja, ne samo zbog 4500 saskih zatočenika, koji su 782. pobijeni nakon jednog franačkog poraza. Ubijanje oko 4500 saskih zarobljenika odrubljivanjem glave u jednom danu daje sliku o ratu kakav je Karlo vodio protiv Sasa. Karlo nije nastojao samo pokoriti Sasku, on je namjeravao i pokrstiti. Trebaće 30 godina da se pokori Saska. Ti su pohodi obilježeni pljačkom, primirima i prekršajima primirja, uzimanjem talaca, masovnim ubojstvima, prisilnim preseljavanjima Sasa i pokrštavanjem koje su pratile drakonske kazne za povratak poganskim običajima. Ratovanje od 772. do 804. donijet će Karlu teritorij između rijeka Rajne i Labe. Pohod protiv Sasa bio je najkrvaviji. Ostala 3 velika pohoda ipak su bila lakša. Godine 750. Pipin Mali poslao je papi Zahariju 2 izaslanika koji su nosili pismo u kojemu je franački majordom pitao papu ovo pitanje. Je li mudro imati kralja koji nema moć kontrole? Papa je odgovorio, bolje imati kralja sposobnog da vlada. Apostolskim autoritetom dopuštam da se okruniš za kralja Franaka. Nakon tog pisma Hilderik III. Otpravljen je u samostan, a Pipin se okrunio za kralja. U studenom 753. papa Stjepan II. Prešao je preko alpskih prijevoja kako bi zatražio zaštitu i potporu franačkog kralja. Sljedeće godine u Opatiji Saint-Denis kod Pariza Stjepan je pomazao Pipina i njegove sinove, Karlomana i Karla, za kralja i njegove nasljednike, a franački kralj je s vojskom papu dopratio do Rima. U tom praćenju Pipinova vojska žestoko se sukobila s Langobardima. Karlo je nastavio tamo gdje je stao njegov otac. Chris Wickham piše.
Drugo područje ratovanja bila je Italija i to je bio jednostavniji zadatak. Godine 773. Karla je za pomoć zamolio papa Hadrian I, baš kao što je to učinio Stjepan Pipin u Malom. Ovoga puta Karlo išao do kraja i 773. na 774. pripojio kraljevinu Langobarda u neuobičajenom ratu koji se vodio i u ljeto, ali i u vrijeme zime, iako je nekoliko Karlovih savjetnika, među njima njegova majka Bertrada i rođak Adalard, bilo protiv toga. Opet je bogatstvo teklo na sjever u Karlovu riznicu. Italija ipak nije apsorbirana u franačke zemlje, kako je to napravljeno sa Saskom i kao što je to već učinjeno s Alemanijom i Akvitanijom. Karlo je uzeo titulu kralja Franaka i Langobarda. To je odražavalo činjenicu da je Italija zasebna, te da je Pavija, kao jedina u Karolinškom kraljevstvu, ostala zasebno političko središte. Nisu svi Karlovi pohodi vodili prema pobjedi. Godine 778. on je vojsku poveo u pohod prema dolini rijeke Ebro, na sjeveroistoku Piranejskog poluotoka. Kao i u pohodu na Italiju, Karlo je svoju vojsku podijelio u 2 kolone i prešao je lanac Pireneja na 2 mjesta. Jedna je kolona išla prema istoku kako bi se Zaragozi prišlo preko Barcelone. Druga je kolona, koju je vodio sam Karlo, išla zapadnim krajem planina. Pohod je završio neuspjehom. Karlova vojska nije puštena u Barcelonu, Zaragoza je također odbila pustiti Karlovu vojsku. Karlo se s vojskom morao povući i u prijevojima Pirineja začelje njegove vojske napali su Baski, koji su uništili zaštitnicu franačke vojske. Na 3. ratištu Karlo je bio puno uspješniji. Bavarsku je zauzeo puno lakše. Chris Wickham piše. Vojvoda Tassilo III. Počeo je kao štićenik Pipina III., brata Karlove majke, kojemu je Tassilo, kada je 757. postao punoljetan, prisegao na vjernost. Ali on je 763. prestao sudjelovati u Pipinovim ratovima i 2 desetljeća vodio nezavisnu politiku. Bio je posebno blizak zadnjem langobardskom kralju Desideriju. Nakon 781. Karlo Veliki pokušavao ga je dovesti u red i 787. zaprijetio invazijom. Plemstvo je Tassila uvjerilo da kapitulira i on je postao Karlov vazal ili prisegnuti sljedbenik. To ipak nije bilo dovoljno i 788. on je zbog nelojalnosti bio žrtva namještenog procesa. Sud sastavljen od Franaka, Bavaraca, Langobarda i Sasa, rijetko zazvana slika multietničke suradnje, osudio ga je na smrt. Karlo Veliki onda je promijenio tu presudu u prisilnu pokoru i Tassilu je, poput Hilderika 751. obrijana glava te je zatočen u samostan. Godine 568. kada su Langobardi na poziv bizanskog vojskovođe Narzesa otišli iz Panonije u Italiju, Avari su postali gospodari tog područja. Avari su u Europu došli iz Azije. Njihova se postojbina stavlja u područje od Koreje do planinskog lanca Tien Shan. U 6. stoljeću altajski Turci ruše avarsku državu i oni kreću putem kojim su Huni došli do Europe. Bizanski carevi Justinijan i Justin II. Odbijaju dopustiti naseljavanje Avara južno od Dunava i oni se rasprostiru od Azovskog mora do Šleske. Avari na tom putu pokoravaju Hune, Bugare i slavenske Ante. Sa Slavenima osnivaju savez. Nakon što su zagospodarili Panonijom, Avari i Slaveni 582. zauzimaju Sirmijum, ključnu bizansku točku obrane na Dunavu. Nakon pada Sirmijuma, Avari i Slaveni prodiru unutrašnjost Balkanskog poluotoka, a Avari dolaze u sukob s Bavarcima, Langobardima i Francima. Krajem 8. stoljeća Karlo Veliki odlučio konačno slomiti Avare. Chris Wickham piše. Zauzimanje Bavarske postavilo je granicu Karolinga na istok prema zemljama Avara i avarski ratovi počeli su 791. godine. Avarska snaga bila je puno manja od one s početka 7. stoljeća, ali bogatstvo avarskog kana i dalje je bilo golemo. Godine 795. na 796. 3 su vojske poslane na istok prema avarskoj vladarskoj rezidenciji Ringu, smještenom negdje na mađarskoj ravnici. Pljačkanje Ringa dalo je tako golem plijen da je on obogatio Karolinge i njihove magnate, uključujući i papu. Kroničar Karlovog života Einhard napisao je u životu Karla Velikog da se nitko ne može prisjetiti rata koji ih je ostavio bogatijim ili bolje opskrbljenim. Avari nisu pokoreni, ali su se brzo raspršili.
3 od 4 Karlova velika rata, ratovi protiv Langobarda, Bavaraca i Avara, doveli su franačku moć na jugoistok Europe. Tamo će Francija odigrati ključnu ulogu u hrvatskoj povijesti. Negdje između 780. i 787. godine franačka vojska zauzela je Istru. Do 805. franačka vojska intervenirala je oko Venecije i uspostavila nadzor nad područjem sjevernog Jadrana. Pad avarskog kaganata i gušenje pobune preostalih Avara 799. godine spustile su franačku vlast sve do Panonije. Najkasnije 802. godine Franci uspostavljaju vlast na području Karantanije i Gornje Panonije, od utoka rijeke Enns do ušća Drave u Dunav. Franački prefekt tog područja bio je podređen prefektu Bavarske. Ta dva pravca franačkog nadiranja doveli su Karla Velikog, koji je na Božić 800. okrunjen za cara Rimljana, u sukob s carem Istočnog carstva, Bizanta. Taj će sukob odigrati ključnu ulogu u hrvatskoj povijesti. 9. stoljeće bit će za nju prijelomno, govori profesor dr. Neven Budak s Odsjeka za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Razdoblje oko godine 800. je upravo prijelomno razdoblje na ovim prostorima. Do samoga kraja 8. stoljeća čini se da Bizant vlada Istrom, vlada čitavom istočnom Jadranskom obalom i vlada određenim teritorijem u unutrašnjosti. Primjerice, pretpostavljamo da je Knin bio u vlasti carstva, ali teško je reći nešto o dubljoj unutrašnjosti, jer tu doista podataka niti pravih tumačenja za sada nema. Boka Kotorska je recimo bila u vlasti carstva, jedno širo područje oko Boke. To se počinje mijenjati sa jačanjem Franaka, Franačkog kraljevstva pod Karlom Velikim, koji prvo osvaja Istru, dakle na samom početku posljednje četvrtine 8. stoljeća, a onda započinje rat protiv Avara, osvaja avarski kaganat, dakle panonski prostor, i tako zapravo i sa sjevera i sa zapada dolazi na granice Dalmacije. Očigledno je bila namjera Karla da prisvoji i Dalmaciju i na taj način zapravo objedini ono što je nekada bilo zapadno Rimsko carstvo u mjeri u kojoj je to tada bilo moguće, pošto je naravno Pirinejski poluotok bio u vlasti Arapa, Britaniju nije mogao osvojiti, ali uglavnom jedan dobar dio carstva da. Bizant se tome odupro, Karlo je, čini se, imao više uspjeha na kopnu, Bizant je imao jaču mornaricu, vi ne možete osvajati priobalne gradove ako nemate mornaricu, i tako je napokon došlo do sklapanja Ahenskog mira, kada je podijeljene su zone utjecaja na taj način da je Bizant zadržao dalmatinske gradove i otoke, ali ništa od unutrašnjosti više, i zadržao je na sjeveru Jadrana Veneciju. Istra je ostala u vlasti Franaka, kao i zapravo cijelo područje kasnije Hrvatske. To je jedan izuzetno važan mirovni ugovor koji je imao, rekao bih, dugotrajne reperkusije na hrvatsku povijest, jer su tada politički dalmatinski gradovi odvojeni od zaleđa, stvorena je ta bizantska Dalmacija i ona će u ovom ili onom obliku perpetuirati zapravo sve do pada Venecije koncem 18. stoljeća. Ahenski mir između franačkog cara Karla Velikog i bizanskog ili istočnog cara Mihajla I. Rangabea sklopljen je 12. siječnja 812. godine. Mir je trebao riješiti probleme nastale franačkim prodiranjem u Italiju i na Balkan, te Karlovim krunjenjem za cara Rimljana na Božić 800. godine u Rimu. Uvjete mira donosi franački kroničar Einhard.
Car je Nikefor, nakon mnogih i slavnih pobjeda u provinciji Meziji, zametnuvši rat s Bugarima, poginuo, a Mihajlo, njegov zet, postavši car, primio je u Carigradu poslanike Karla, koji su bili poslani Nikeforu, a poslao je protospatarije Arsafija i Teognosta i po njima potvrdio mir koji je započeo Nikefor. U Ahenu, naime, kamo su došli caru, primivši od njega u crkvi isprave o miru, po svom običaju na grčkom jeziku pjevali su laude, nazivajući ga carem i kraljem. Na povratku došavši u Rim, ponovno su primili u crkvi Svetoga Petra Apostola od pape Lava istu ispravu o ugovoru ili savezu. Mir u Ahenu dao je suverenitet Karlu Velikom nad Dalmacijom ili Burnijom, Bizantu je ostao suverenitet nad gradovima uz more i nekim otocima. Dva su carstva razgraničila sporno područje. Natjecanje dviju sila ranog srednjeg vijeka oko Dalmacije ili Burnije nije se samo vidjelo kada je u pitanju politika ili vojna sila. Dva su se carstva natjecala i oko pokrštavanja. Car Konstantin VII Porfirogenet u svom dijelu o upravljanju carstvom daje 3 verzije pokrštavanja Hrvata. U glavi 31. tog dijela nalazi se ova verzija. Neko vrijeme pak su i Hrvati u Dalmaciji podvrgnuti Francima, kao i ranije u njihovoj domovini. Franci su pak prema njima bili tako okrutni da su ubijali Hrvatima dojenčad te bacali psima. Budući da to Hrvati nisu mogli od Franaka podnositi, pobunili su se protiv njih i ubili arhonte koje su imali od njih. Zato se na njih digla iz Franačke velika vojska i pošto su međusobno 7 godina ratovali, kasno i s mukom pobijedili su Hrvati i poubijali sve Franke i njihova arhonta, nazvanog Kocilis. Otada su ostali samostalni i slobodni, pa su iz Rima zatražili Sveti krst i poslali im biskupe i pokrstili ih za vlade Porina, njihova arhonta. Ponovno, Konstantin Porfirogenet je ključan izvor uz tomu Arhidžakona. Moramo ponoviti, dakle, radi se o autorima koji su pisali puno vremena nakon onih događaja koje oni navodno opisuju. Dakle, imamo već i radi toga razloga sumnjati u vjerodostojnost tih njihovih pripovjetki. No, naravno, ponovno imamo i arheološki materijal tu koji nam možda baca puno jasniju sliku. Smatralo se nekada prije da sljedeći tom Arhidžakona i njegovo pisanje, da su Hrvati pokršteni u 7. stoljeću. To na neki način potvrđuje i Konstantin koji tvrdi da je to se dogodilo u doba cara Heraklija. No, već je Ferdo Šišić, dakle, početkom 20. stoljeća izrazio skepsu u takvo tumačenje. On je smatrao da je puno vjerojatnije da su Franci pokrstili Hrvate kad su ovladali ovim područjem i danas je to prevladavajuće mišljenje. Dakle, Franci kad osvajaju ove krajeve, oni organiziraju ovdje političku vlast koja nije postojala prije toga. Tako nastaje kneževina koja će vrlo brzo postati Hrvatska kneževina, kad Hrvati njome ovladaju samostalno, i u tom procesu stvaranja političke vlasti se dogodio i proces pokrštavanja, jer u to doba išlo je jedno s drugim, rekli bismo, u paketu. Najveći utjecaj očigledno su imali svećenici koji su dolazili sa područja sjeverne Italije, dakle Akvilejske patrijaršije, Milanske nadbiskupije, možda i iz područja Beneventa, ali to ne znači da na neki način i Bizant nije sudjelovao u pokrštavanju. Ponovno Konstantin Porfirogenet tvrdi kako je njegov djed Bazilije poslao svećenike koji su onda pokrštavali Slavene u Dalmaciji, a u prilog tome bi mogla ići pojava glagoljice, dakle glagoljica kao proizvod bizantske misije koja je bila upućena u Veliku Moravsku na područje današnje Češke i koja je trebala Slavene pokrštavati ili evangelizirati na slavenskom jeziku koji bi njima bio razumljiv. Braća Konstantin, kasnije Čiril i Metod, rođena su u Bizantskom Solunu. Konstantin je rođen oko 827. Metod oko 815. godine. Braća su bila sinovi vojnog zapovjednika Lava, koji je bio zamjenik stratega solunske teme.
Metod je dobio pravno obrazovanje i krenuo u politiku. Konstantin se posvetio znanosti, postao knjižničar Carigradske patrijaršije i profesor filozofije na Magnauri, visokoj carskoj školi gdje se školovala elita istočnog carstva. Konstantin je imao iskustva i u misionarskom radu i diplomatskom poslu. Godine 850. dvor ga je poslao među Saracene ili Arape na dvor kalifa Mutavakila u Samari. Konstantin je imao sjajan dar za jezike. Slavenski je zajedno s bratom naučio još za djetinjstva, jer su oko Soluna živjeli naseljeni Slaveni. Ostale jezike učio ili iz knjiga ili na misijama. Metod je iz svjetovnog života otišao u samostan, bilo mu je dosta politike. U samostanu mu se pridružio i Konstantin. Florin Kurta u knjizi Jugoistočna Europa u srednjem vijeku 500. do 1200. piše: Uskoro nakon povratka u Carigrad, nakon ubojstva Teokista 856. i dvorskog udara koji je s vlasti uklonio caricu Teodoru, Konstantin se pridružio bratu Metodu u samostanu na planini Olimp, gdje je ostao sve dok Fotije nije 858. postavljen za patrijarha. Ubrzo nakon toga dva su brata došla u Carigrad i 860. upućeni su na Hazarski dvor, možda kako bi predložili neku vrstu zajedničke bizantsko-hazarske akcije protiv Rusa iz Kijeva, koji su te iste godine napali Carigrad. Na svom putu do Itila na Donjoj Volgi, gdje se prebacio Hazarski dvor, Konstantin i Metod zaustavili su se na Hersonezu na Krimu. Dok su bili u gradu, Konstantin je otkrio relikvije svetog Klementa, drugog biskupa Rima, i napisao je propovjed o otkriću. Također je tamo naučio hebrejski jezik i pismo. Konstantinov dar za jezike bio je ključan za sljedeću misiju braće, zbog koje će Florin Kurta u svojoj knjizi nazvati Konstantina i Metoda možda najvažnijim osobama rane srednjovjekovne povijesti jugoistočne Europe. Razlog za to je njihova misija u Moravskoj, u kojoj su prema žitiju Metodovom upućeni jer je slavenski vladar Rastislav poslao iz Moravske poslanike caru Mihajlu kako bi zatražio bizantske misionare koji bi pokrstili ljude u njegovoj kneževini. Rastislav je to najvjerojatnije učinio kako bi se oslobodio utjecaja Franačkog carstva i njemačkih svećenika. Car je u Moravsku poslao Konstantina i Metoda, koji su tamo došli 863. i ostali 4 godine. Jedan od rezultata tog misionarskog rada je i stvaranje glagoljice, te prijevod na makedonski slavenski najnužnijih knjiga. Evanđelje za misna čitanja, jedan zakonski tekst i najnužnije obredne knjige za zajedničku molitvu. Tu ne bio kraj utjecaju braće Konstantina i Metoda. Dakle, braća Konstantin i Metod su vodili tu misiju i Konstantin je onda stvorio pismo glagoljicu koja se proširila po slavenskom svijetu, ali je vrlo brzo bila zamijenjena u većini zemalja ćirilicom, dok je u Hrvatskoj ipak ostala dugo vremena u uporabi glagoljica, mada naravno i ćirilica u Hrvatskoj također srednjovjekovnoj postoji, može se pratiti već od najranijih glagoljskih spomenika pojedina ćirilska slova. Dakle, ponovno vidimo miješanje utjecaja istoka i zapada, ali od samih utjecaja možda je važnija jurisdikcija, crkvena jurisdikcija, dakle tko je imao crkvenu vlast u ovim krajevima. Dalmatinski biskupi su bili, osim u jednom vrlo kratkom razdoblju u 9. stoljeću, podložni Rimu. I oni su prihvaćali Rim. Dakle, politički su bili pod Bizantom, ali crkveno su bili pod Rimom. Franci su pak, kad su osvojili ove krajeve, podredili ih Akvilejskom patrijarhu. Akvilejski patrijarh koji je stolovao u Akvileji, dakle to je blizu današnje slovensko-talijanske granice, rekli bismo. Od tamo su također dolazili misionari. Dakle, Hrvatska crkva je bila organizacijski vezana uz zapadnu crkvu. To je naravno bilo presudno onda i za povezivanje Hrvata sa zapadnim kršćanstvom, ali ujedno je bila otvorena i utjecajima istoka, istočne crkve, rekli smo već glagoljica, slavenska liturgija koja zapravo postojala je jedino ovdje u zapadnom svijetu i bili su i neki običaji u crkvi koji su očito potjecali sa istoka. Naime, u 11. stoljeću pape pokušavaju provesti niz crkvenih reformi i iz njih saznajemo recimo da su svećenici u Dalmaciji nosili brade, da su se ženili, dakle to su sve bili neki običaji koji su postojali u istočnoj
istočnoj crkvi, ali nisu bili dozvoljeni u zapadnoj. Pa je onda trebalo proći neko vrijeme dok se ti istočni običaji nisu iskorijenili. Ujutro 25. travnja 799. godine Papa Lav III. Izašao je s pratnjom iz Lateranske palače kako bi služio godišnju veliku litaniju u kojoj se molilo Boga za dobar urod novih usjeva. Velika litanija je zapravo bila kršćanski oblik robigalija, stare rimske vjerske svečanosti u kojoj se Boga Robigusa molilo da zaštiti žitarice od bolesti. Velika litanija slijedila je put kojim se išlo u svečanosti robigalija. Počelo bi se u Lučini, gdje je sada bila crkva San Lorenza, i završavalo se u crkvi Svetog Petra. Kad se Lav III. Približio mjestu na kojemu je trebala početi velika litanija, napala ga je skupina ljudi koji su ga pokušali oslijepiti i odsjeći mu jezik. Papa koji bi bio slijep i bez jezika ne bi mogao biti papa. Roger Collins u knjizi Čuvari ključeva neba, povijest papinstva piše: Ne znamo za razloge iza tog prvog pokušaja da se papu nasilno ukloni, ali znamo da su najmanje 2 člana Lavove pratnje bila u njega uključena. Vjerojatno je da su napadači samo pokušavali unakaziti papu kako bi ga učinili nesposobnim za obnašanje vlasti. Utamničili su ga u samostanu, ali ga nisu pokušali zamijeniti nekim drugim. To je omogućilo Lavovim podržavateljima da ga oslobode i odvedu u Svetog Petra. Otamo je pobjegao u Spoleto. Njegovi napadači nisu ga uspjeli oslijepiti. To je omogućilo Lavovim saveznicima da tvrde da je on oslijepljen, ali je čudesno izliječen. Lav je uspio pobjeći protivnicima, ali nije bio dovoljno jak da ponovno uspostavi svoju vlast. Krajem ljeta 799. on je s pratnjom krenuo prema Karlu Velikom, koji je s vojskom ratovao u Saskoj i imao dvor u Paderbornu. I prije su franačke vođe pomagale papama. Lav se nadao takvoj pomoći. Lavovi protivnici saznali su za te namjere i poslali su Karlu pisma u kojima su optuživali Lava. Karlo Veliki odlučio je vratiti Lava na vlast, ali je dao istražiti optužbe protiv njega. Jedan od najvažnijih Karlovih savjetnika, Alcuin, dobio je pismo od prijatelja Arna, inače nadbiskupa Salzburga, u kojemu su pobrojane optužbe protiv Lava. Alcuin je bio tako šokiran optužbama da je pismo spalio, ali je u jednom drugom pismu spomenuo da je Lav optužen za preljub i krivokletstvo. Kako bilo, Lav se uz pomoć franačke vojne moći vratio u Rim i zasjeo u Svetu stolicu. Karlo je svoju nagradu dobio na Božić 800. godine. Tada ga je Lav III. Okronio za cara Rimljana. John Julius Norwich u knjizi Apsolutni monarsi, povijest papinstva piše: Povjesničari su dugo raspravljali je li carsko krunjenje zajednički planirano od Lava ili Karla, ili je, kao što se tada činilo, Karlo iznenađen tim činom. Njegov prvi biograf, Einhard, citira Karla dok tvrdi da on ne bi stupio nogom u baziliku da je imao pojma o papinim namjerama. Istina, on nikad nije pokazivao ni najmanji interes za traženje carskog statusa i do kraja života nastavio se oslovljavati kao Rex Francorum et Langobardorum. Niti je, jasno je, želio biti dužan papi. S druge strane, jednom kada je Lav pomislio na krunjenje, je li stvarno zamislivo da on o tome ne bi unaprijed rekao Karlu? Što se tiče Karla, ne bi li prednosti carske titule bile veće od njezinih nedostataka? Prisiljeni smo na zaključak da su papa i car već otprije razgovarali o toj ideji, vjerojatno u Paderbornu. Krunjenje Karla za cara Rimljana pokazalo je koliko je franačka pod njim ojačala. Na zapadu se ponovno pojavio vladar koji je imao dovoljno moći i utjecaja da se da okruniti za cara. Od 476. kada su Goti prisilili cara zapadnog rimskog carstva, Romula Augustula, da odstupi s prijestolja, nije tako moćne osobe na zapadu bilo. Ta moćna franačka država odigrala je ključnu ulogu u ranoj hrvatskoj povijesti. Mi možemo uglavnom zamisliti, jer ponovno nema dovoljno argumenata, možemo zamisliti situaciju krajem 8. stoljeća gdje postoje te neke skupine, mali teritoriji pod zapovjedništvom nekakvoga vođe,
po cijelom području kasnije Hrvatske, dakle ne postoji neka središnja vlast, postoji ta neka anarhična situacija, rekli bismo onda dolaze Franci žele organizirati vlast. I oblikuju taj teritorij, Dalmacije ili Burnije, tako se naziva u franačkim analima, i postavljaju jednoga kneza kojeg su odabrali očito među tim lokalnim vođama, nekoga koji je u tom bizansko-franačkom sukobu bio na njihovoj strani. Prvi takav za kojega znamo je bio Borna i Borna je dakle instaliran uz pomoć Franaka. On nosi titulu Dux Dalmacija ili Burnije, dakle vojvoda, tako to najčešće prevodimo, ili knez Dalmacije ili Burnije, znači jednoga teritorija, a ne jednoga naroda. On međutim u franačkim analima nosi titulu Dux Guduscanorum, dakle on je ujedno i knez nekih Guduskana. Ne znamo sasvim točno tko su oni bili, postoje dvije pretpostavke, ili Gačani u Lici, ili su bili stanovnici uz riječicu Guduću, dakle zapravo sa središtem u Bribiru u Ravnim Kotarima, i on je prvi koji ima tu vlast. Trpimir, očito, ako ne već i prije njega Mislav, kao jedan od onih koji je sebe nazivao Hrvatom, dakle koji je pripadao toj grupaciji hrvatskoj, preuzima vlast, da li nasilno, mirno, ne znamo, i od tog trenutka, dakle, ta provincija, kneževina Dalmacija ili Burnija zapravo postaje kneževina Hrvatska. Godine 719. Karlo Martel pobjedio u građanskom ratu Ragenfrida, majordoma Neustrije, i sam je zagospodario franačkim zemljama. Nominalno je vlast imao kralj Hilperik II, ali pravo je vlast imao majordom Karlo. Sljedeće godine on je obnovio franački običaj redovitih ljetnih pohoda. Između te 720. godine i 804. u vrijeme vladanja Karla Martela, Pipina Malog i Karla Velikog bilo je vjerojatno samo 8 godina kada franačka vojska nije išla na ratni pohod. Nekih godina bila su i 3 ratna pohoda na godinu. Kako su ti pohodi izgledali opisuje Timothy Reuter u knjizi Srednjovjekovno ratovanje u poglavlju Karolinško i Osmansko ratovanje. Karolinzi su mogli kretati na pohodu bilo koje doba godine, ali preferirali su razdoblje od kolovoza do listopada, nakon nove žetve i prije dolaska zime. Pohod je počinjao okupljanjem masovnih snaga, koje su za najvažnije pohode mogle biti i podijeljene, vjerojatno i zbog poteškoća u hranjenju velikog broja ljudi, kao i zbog strateških potreba. Te su snage bile razvijane sporo i temeljito na kratkim pohodima, čiji je glavni cilj prije bio uništavanje protivnikovih uporišta i ekonomskih resursa, nego uništenje protivnika u bici. Takve su vojske mogle biti ranjive na gerilske napade, na primjer poput onoga kod Roncevoa 778. gdje je franačka zaštitnica uništena u zasidi Baska, ili na loše vrijeme te na bolesti među konjima i stokom koje su trebali za transport. Također su bile i neelastične, sa suparnicima koji su se mogli brže kretati kao Saraceni ili Mađari, ili su se kretali po težem terenu kao Vikenzi, teško bi izlazili na kraj. Franačka vojska možda je bila spora, ali je bila strašan neprijatelj. Franci su imali i nadmoćnu vojnu tehnologiju. Njihovi su ratnici bili svi u željezu. Imali su duge željezne mačeve, vojne sjekire, kacige i kožne jakne na kojima je bio željezni oklop. U 9. stoljeću vjerojatnije je da su to bile željezne pločice, a ne pleteni oklop od željeza. Upravo su franački mačevi jedno od najvažnijih arheoloških nalaza koji se datiraju u 9. stoljeće. Prema tome, Franci su tu sasvim sigurno imali odlučujuću ulogu, a ovi mačevi koji ste spomenuli, doista oni se u jako velikom broju nalaze u grobovima, jako velikom broju, opet je to relativno, ali dakle ne radi se o stotinama, radi se o desecima mačeva koji su nađeni u grobovima na području te kneževine Hrvatske, najviše izvan franačkog kraljevstva, osim u Skandinaviji. Ti mačevi su najvjerojatnije bili doista nekakav ceremonijalni poklon tim ratničkim vođama.
Jesu li oni korišteni u borbama, ne znamo, možemo pretpostaviti da da, ali svakako su bili dio načina na koji su ti vođe sami sebe identificirali. Tu je bilo i nekih drugih elemenata, recimo ostruge, pozlačene ostruge. Imamo jako lijepi slučaj korištenja gorskog kristala, privjeska od gorskog kristala. Imali smo to u Biskupiji kod Knina, u najpoznatijem, vjerojatno, vladarskom grobu na području Hrvatske, i prije nekoliko godina isto tako opremljen knez sa tim privjeskom od gorskog kristala i ostrugama je nađen kod Bojne na lokalitetu Brekinja Kosa, dakle jugoistočno od Siska otprilike, na granici sa Bosnom i Hercegovinom, i to pokazuje, dakle, da je postojala ta neka elita koja se identificirala na isti način. Možemo li njih sve proglasiti Hrvatima? Ja bih rekao da su to doista svi ti koji su sebe identificirali kao Hrvate, pa onda i temeljem toga možemo govoriti nešto i o opsegu te hrvatske kneževine u 9. stoljeću. Prvi sukob s Francima, zabilježen u izvorima za hrvatsku povijest i sačuvan do danas, nalazi se u Franačkim analima. U njima se govori o smrti markgrofa Eriha. Iste godine pleme Avara otpalo od vjernosti koju je obećalo, a Eriha, vojvodu Furlanskog, pošto je uspješno vodio rat, ubili su i zasjede građani nedaleko od liburnijskog grada Trsata, a markgrof Gerold, prefekt bavarski, pao je zametnuvši rat sa Avarima. Te su borbe možda bile dio franačkih pokušaja da se obuzda avarska pobuna koja je izbila 799. godine. Bitka kod Trsata možda je obuhvatila i bizansku vojsku, jer je utvrda kod tog grada možda imala bizansku posadu. Do godine 802. Franci su uredili vlast na području između rijeke Ens, desne pritoke Dunava, koja u tu rijeku utječe jugoistočno od Linca, do utoka Drave u Dunav. Na tom području, Karantanije i Gornje Panonije, već su se stoljećima vodile borbe i one su vjerojatno znatno prorijedile stanovništvo. U tom će području brzo nakon osvajanja Franci ponovno voditi velike borbe kako bi ugušili još jednu pobunu. Što se tiče naseljavanja ili naseljenosti tog prostora, možda bismo i tu trebali biti jednako tako oprezni kao i u tumačenju toga što se događalo u Dalmaciji, i tamo su povjesničari zamišljali da gotovo nije bilo nikoga, pa su onda došli Slaveni. Tako mi i dan danas još uvijek uglavnom zamišljamo da na tom području Savsko-Dravskoga međuriječja gotovo nije bilo nikoga, ali to naravno nije moguće. Ljudevit je vladao područjem koji se naziva Donja Panonija. Mi dan danas još uvijek ne možemo sa sigurnošću reći što bi to trebalo biti, jer Donja Panonija u doba Rima je bila nešto drugo. Očigledno, pošto znamo da je njegovo sjedište bilo u Sisku, dakle taj dio je bio u njegovoj vlasti. Kako daleko se on protezao na istok, teško je reći. Njemu su se pridružili u ustanku protiv Franaka Timočani, dakle oni koji su živjeli uz rijeku Timok. Jesu li oni u vrijeme ustanka i dalje bili uz rijeku Timok ili su se preselili pa su samo nosili i dalje to ime? Ne znamo, ali nekako bih bio sklon vjerovati da je njegova vlast se protezala i na Srijem, vjerojatno, ne samo na ovaj dio Savsko-Dravskog međuriječja koji danas nazivamo središnjom Hrvatskom, ali zapravo je to u srednjem vijeku Slavonija. Je li ta njegova vlast išla južnije, sve možda do Kapele koja je bila tradicionalna granica Hrvatske i Slavonije kasnije u srednjem vijeku, sve je to vrlo teško reći. Pošto se on sukobio sa Bornom na rijeci Kupi, onda je možda Kupa recimo bila ta granica. No, ono što je na Ljudevitu zanimljivo, on je bio nezadovoljan, bio je podložan Francima, međutim je bio nezadovoljan furlanskim markgrofom pod čiju vlast je izravno potpadao. Žalio se pred carem na postupke tog markgrofa Kadaloha, međutim nije naišao na razumijevanje i podigao je ustanak protiv Franaka. Godine 818. Ljudevit Posavski, kojeg franački izvori nazivaju knezom Donje Panonije, pokrenuo je pobunu protiv franačke vlasti. Prva vojska koja je upućena iz Italije u Panoniju kako bi ugušila pobunu vratila se, kako to piše u izvoru, neobavljena posla.
Sljedeće 819. Ljudevica osjetio dovoljno moćnim da Ludoviku, koji od oca Karla, koji umro 814. naslijedio titulu cara Rimljana, pošalje izaslanstvo koje ne samo da je predlagalo sklapanje mira, već i postavljalo uvjete. I druge vojske koje su Franci poslali nisu ispunile zadatak. Na jednom se pohodu margraf Furlandske marke Kadolah razbolio od groznice i umro. Kadolahov nasljednik Balderih također je doživio poraz, a Ljudevice sukobio i s Bornom, dalmatinskim knezom. Godine 820. Franačko carstvo opremilo je novi pohod protiv Ljudevita. U izvorima se opremanje i slanje vojske ovako opisuje. Čim je po izmaku zime trava mogla pružiti krmu stoci, te 3 vojske budu poslane protiv Ljudevita. Jedna od njih je ušla iz Italije preko Noričkih Alpa, druga preko pokrajine Karantanije, a treća preko Bavarske i Gornje Panonije. 2 vojske, desna i lijeva, ušle su kasnije, jer je jednu zadržavao prijelaz preko Alpa i otpor neprijateljske vojske, a drugo je bila smetnja dug put i rijeka Drava koju je trebalo prijeći. Srednju pak vojsku koja je ulazila kroz Karantaniju, iako joj je na 3 mjesta pružen otpor, posluži bolja sreća. 3 je puta pobjedila neprijatelja, prešla Dravu te brže stigla na određena mjesta. Protiv toga Ljudevit nije poduzeo ništa, nego se sa svojima samo držao u utvrđenom gradu. Ljudevit je odolijevao franačkim napadima sve do 822. kada je morao pobjeći iz Siska pred franačkom vojskom koju je vodio Balderih. Kako to piše kroničar Einhard, Ljudevit je pobjegao Srbima koji drže veliki dio Dalmacije. Ljudevit je skončao 823. kada ga je Ljudemisl, ujak kneza Borne, kod kojeg se sklonio, dao pogubiti. I taj ustanak je trajao nekoliko godina. Franci su morali poslati 10 vojska da ga na kraju natjeraju da se povuče, da pobjegne iz svoje kneževine. Dakle, kada bi taj kraj bio pust i nenaseljen, onda sigurno ne bi trebao takav napor od strane Franaka. Očigledno je ipak taj kraj bio puno naseljeniji nego se to nama možda danas čini. Sigurno će buduća arheološka istraživanja to dodatno potvrditi. U historiografiji Hrvatskoj se tradicionalno u 19. stoljeću se govorilo o dalmatinskoj Hrvatskoj i o panonskoj Hrvatskoj. Ljudevit je smatran knezom panonske Hrvatske, međutim to u izvorima nema nikakvih potvrda. To je jednostavno bila jedna slavenska kneževina u kojoj očito ti Slaveni nisu izgradili nikakav posebni identitet, jer se Ljudevit ne naziva knezom nekakvog naroda, kao što se recimo Borna nazivao knezom Gudučana ili Trpimir knezom Hrvata. Dakle, tu se doista radilo vjerojatno o jednoj anarhoidnoj skupini raznih Slavena, a možda i ostataka još uvijek romanskog stanovništva, pa možda čak i germanskih skupina koje su nekada živjele na tom prostoru. I jednostavno nije očito bilo vremena ni mogućnosti, niti je ta središnja vlast Ljudevitova bila dovoljno jaka da izgradi neki posebni identitet. Zapravo je zanimljivo da kroz cijeli srednji vijek na tom području Slavonije se ne razvija neki posebni etnički identitet, nego se zadržava taj opći slavenski identitet. Tek zapravo sa 16. stoljećem, sa pomicanjem Hrvata sa juga pred navalom Osmanlija, se hrvatski identitet prenosi i na te krajeve i postupno se taj teritorij kroatizira. Istočno carstvo Bizant nije bilo samo uzbunjeno franačkim prodiranjem u Italiju na sjever Jadrana i izbijanjem na Dunav. I to bi bilo dovoljno da izazove reakciju, ali još i više istočno carstvo uznemireno krunjenjem Karla Velikog za cara Rimljana. John Julius Norwich opisuje zašto. Reakciju u Carigradu na vijesti o Karlovom krunjenju lako je zamisliti. Svakom mislećem Grku to je bio čin ne samo zapanjujuće arogancije, već i svetogrđa. Bizantsko carstvo sagrađeno je na dvostrukim temeljima. Jedan je temelj rimska moć, drugi kršćanska vjera. To je dvoje ujedinjeno u osobi Konstantina Velikog, rimskog cara i jednakog apostolima. I taj se mistični savez nastavio kroz sve njegove zakonite nasljednike. Iz toga je slijedilo, kao što može postojati samo jedan bog na nebu, tako može biti samo jedan vrhovni vladar na zemlji. Svi ostali pretendenti na takvu titulu bili su varalice i bogohulitelji.
Jedan od razloga zašto se Karlo odlučio na krunjenje carskom krunom bila je činjenica da je na prijestolju u Carigradu bila Irena. Do tada su istočnim carstvom vladale žene, ali kao regentice u ime maloljetnog ili nesposobnog cara. Irena je od kolovoza 797. kada je oslijepila svog sina, cara Konstantina VI, vladala carstvom kao samovladarica. To baš i nije bilo uobičajeno. Ona se u pismima potpisivala muškom titulom kako bi prikrila to stanje. Karlo je nakon krunjenja u Carigrad poslao izaslanstvo koje je Ireni ponudilo brak s Karlom, kako bi se, kako je to rečeno, ponovno ujedinili istok i zapad. To je bilo previše za bizansku elitu i oni su 31. listopada 802. svrgnuli Irenu s prijestolja i prognali je na otok Lesbos, gdje je i brzo umrla. Za cara je odabran Nikefor, Irenin logotet genika ili ministar financija. U jednoj od reformi koja je trebala obnoviti carstvo, Nikefor je pokrenuo rat s Franačkim carstvom. Bizanska flota vratila je pod vlast dalmatinske gradove. Zaleđe je ostalo izvan bizanske kontrole, govori profesor dr. Neven Budak, socijeka za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu. U nekom smislu možemo ih gledati kao otoke ako promatramo kroz strogo političke odnose. Dakle, ti gradovi su imali svoje vlastite upravitelje, bili su povezani sa Bizanskim carstvom, do koje mjere je efektivna vlast tog carstva postojala u tim gradovima, to je drugo pitanje, ali oni su sami sebe, dakle, smatrali Rimljanima i imali su taj identitet pripadnosti carstvu. Naravno, one druge u zaleđu su smatrali nečim drugim. Međutim, vidi se već iz Trpimirove darovnice da su kontakti između hrvatskog kneza i splitskog nadbiskupa bili vrlo bliski. Trpimir naziva nadbiskupa Petra svojim kumom, vjerojatno je bio kum njegovom sinu pri krštenju, a možda je bio kum samom Trpimiru pri krštenju, to je također moguće. I kasnije možemo pratiti, zapravo već od same Trpimirove darovnice, ali onda kasnije, kako hrvatski vladari izgrađuju svoje veze sa dalmatinskim gradovima kroz donacije. I oni doniraju samostanima u gradovima posjede na hrvatskom teritoriju, a osim toga moramo reći, ipak se čini vrlo vjerojatnim da su hrvatski vladari kroz jedno duže razdoblje zastupali bizansku vlast u tim gradovima. Dakle, oni su nastupali kao nominalni bizanski upravitelji Dalmacije. To je, možemo to zapravo pratiti kroz cijelo 10. stoljeće, sve do one poznate ekspedicije mletačkog dužda Petra II. Orseola, kada je on zamijenio vlast hrvatskog vladara svojom vlasti u dalmatinskim gradovima, pa je on postao predstavnik Bizanta. Međutim, u 11. stoljeću se situacija ponovno okreće u drugom smjeru, sve do Petra Krešimira, koji čak niti ne nastupa kao predstavnik bizanske vlasti, nego doista kao hrvatski kralj koji vlada tim gradovima, i tada su ta dva dijela kraljevstva doista jako integrirana. To se nastavlja i za Zvonimira, zapravo čak i za Kolomana kao prvog ugarsko-hrvatskog kralja, a onda polako, pošto ugarski vladari nemaju baš previše interesa, a možda nemaju niti dovoljno resursa da bi kontrolirali dalmatinske gradove, dolazi ponovno do tog odvajanja, gradovi se neki puta više vežu uz Veneciju, Venecija sve češće njima upravlja, ali to je jedna druga priča. U 9. stoljeću jedan vladar nazvaće se vojvodom ili knezom Hrvata. U dokumentu nazvanom Trpimirova darovnica pišu ove riječi: zato ja, Trpimir, potpomognut milošću Božjom, knez Hrvata. Kako je došlo do toga da se jedan vladar, moćnik, nazvao tom titulom, o tome sljedećeg četvrtka. Slušali ste emisiju Povijest četvrtkom. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio Jurica Novosel. Uredio i vodio Dario Špelić. Hrvatski radio, 2020. godina.
Povijest četvrtkom. Godina je 802. U Carigrad, središte istočnog carstva Bizanta, dolazi izaslanstvo franačkog kralja Karla Velikog. Njega je na Božić 800. godine u Rimu za cara Rimljana okrunio papa Lav III. Kako to piše John Julius Norwich u svojoj povijesti papinstva, za svakog mislećeg Grka u carstvu, taj je čin krunjenja bio ne samo izraz arogancije, već i svetogrđa. Carstvo je bilo samo jedno, ono rimsko, i ono imalo središte u Carigradu, gradu koji je osnovao Konstantin Veliki. Kada je Lav III. Stavio krunu na Karlovu glavu, Carigrad, koji je osnovao veliki car, bio je star 470 godina. Prema tome, samozvani car na zapadu bio je varalica. Ali stvari nisu bile tako jednostavne. Prvo, Karlo Veliki nije bio nevažan. On je zavladao golemim prostorom u Europi i u tom širenju došao je do granica istočnog carstva. Drugo, na prijestolju u Carigradu nije bilo cara. Od 797. godine na prijestolju je bila Irena. U Carigradu su žene vladale kao regentkinje maloljetnih sinova ili kao de facto vladarice pored svojih nesposobnih supruga, ali nikada žena nije vladala kao carica. I treće, u carstvu je već 3/4 stoljeća trajao žestoki sukob. Godine 726. car Lav III. Naložio je da se s brončanih glavnih vrata u carsku palaču u Carigradu ukloni ikona na kojoj je prikazan Isus. 4 godine kasnije Lav je ediktom zabranio štovanje svih ikona. Od tada je trajao žestoki sukob oko štovanja ikona. U tako usijanu atmosferu u Carigrad, grad careva, došlo je Karlovo izaslanstvo. Irena je rođena oko 752. godine. O njoj znamo da je bila prelijepa, da je obitelj nije bila ugledna i da je rođena u Ateni, gradu koji je u doba sukoba oko ikona bio na glasu kao gorljivo središte štovatelja ikona. Irena se udala za Lava IV. Bizantskog cara, koji je kao i njegov otac Konstantin V. i njegov djed Lav III. Bio ikonoklast, ikonoborac. Lav IV. Poživio je do 780. godine, kada su u ljeto po njegovoj glavi izbili čirevi, a on onda oboren u postelju žestokom vrućicom. 8. rujna Lav IV. Je umro. Njegov prijestolonasljednik, sin Konstantin, imao je samo 10 godina i Irena je djelovala brzo. Proglasila se regenticom i postala de facto vladarica carstva. Njezino vladanje obilježit će sukobi. Ona je bila za štovanje ikona. Značajan dio carstva, među njima i dio vojske, bio je protiv štovanja ikona. Kada je Konstantinu bilo 20 godina, pobunio se protiv majke i prognao ju. 2 godine kasnije, 792. dopustio je Ireni da se vrati u Carigrad. 5 godina kasnije, Irena se osvetila. John Julius Norwich u 2. tomu svoje povijesti Bizanta piše: U lipnju 797. bila je spremna udariti. Jednoga dana, kada je Konstantin jahao u procesiji od hipodroma do crkve svetoga Mamasa u Blaherni, skupina vojnika iskočila je iz sporedne ulice i obrušila se na njega. Njegova garda uzvratila je i tijekom sukoba koji je nastao on je uspio pobjeći i doveslao je preko Bospora, gdje se nadao naći potporu. Irena je bila brža od sina. Brzo je uhvaćen i doveden u carsku palaču i tamo su u utorak 15. kolovoza oko 3 sata poslije podne u Porfirijevom paviljonu, gdje je rođen prije 27 godina, iskopane njegove oči. Sam čin, rečeno nam je, izveden je na posebno brutalan način, kako bi se osiguralo da on neće preživjeti. Iako postoje sumnje o tome koliko je dugo trebalo da umre, ne može biti sumnje da je Irena bila kriva za njegovo ubojstvo. Bizantski kroničar Teofan piše da su se nakon toga nebesa zamračila i da je mrak potrajao 17 dana. Kako bilo, Irena je sada vladala sama carstvom. Kako ta vladavina nije bila uobičajena, ona se potpisivala kao car, a ne kao carica. Irenina želja da se štovanje ikona vrati u carstvo donijet će joj status svetice u pravoslavnoj crkvi. Irena je još po nečemu bila drugačija od elite carstva. Godine 798. uspostavila je diplomatske odnose s franačkim kraljem Karlom Velikim, a nakon njegovog krunjenja za cara Rimljana
primila je franačko izaslanstvo u Carigradu. Govorilo se o mogućnosti da Karlo i Irena stupe u brak i da se tako ponovno zapad i istok ujedine u jedno carstvo. Što se onda dogodilo opisuje John Julius Norwich. Njezini podanici nisu imali namjeru dopustiti da prijestolje preuzme taj neotesani Franak u svojoj neobičnoj platnenoj tunici i smiješnim ljubičastim dokoljenicama s podvezicama, sa svojim nerazumljivim jezikom, koji se čak nije ni znao potpisati, osim ako nije olovkom pisao preko šablone urezane u zlatnoj pločici, kao što je to Teodorik Ostrogotski činio 3 stoljeća ranije. Na zadnji dan listopada 802. dok se Irena oporavljala od neke manje boljetice, skupina visoko rangiranih službenika preuzela je veliku palaču, sazvala skupštinu na hipodromu i objavila da je ona svrgnuta. Uhapšena i dovedena u glavni grad, ona se nije bunila, prihvatila je situaciju s tihim dostojanstvom. Bila je poslana u izgnanstvo, prvo na otok Prinkipo u Mramornome moru, nakon toga na Lesbos. Godinu dana kasnije bila je mrtva. Na prijestolju Irenu je naslijedio njezin logotet genika, ministar financija Nikefor ili Nicifor. Kao ministar financija znao je kako je carstvo u lošem ekonomskom stanju. Jedna od njegovih prvih ekonomskih mjera bila je ukidanje poreznih olakšica koje je donijela Irena. To mu nije donijelo popularnost. Poreze su morali plaćati svi, uključujući i crkvu i njezina imanja. Uveo je i zabranu ubiranja kamata. To je mogla raditi samo država. Pored ekonomije, carstvo je bilo i u teškoj političkoj situaciji. Slaveni su gospodarili cijelim balkanskim poluotokom, uključujući i Trakiju i Peloponez. Karlo Veliki ušao je u područje Bizanta, u sjevernoj Italiji i Dalmaciji. Najmoćniji protivnik bio je arapski abasidski kalifat, koji je predvođen moćnim 5. kalifom Harunom al-Rašidom. On je duboko prodro u područje carstva. John Julius Norwich piše. Jedno od prvih Nikeforovih dijela kada je došao na prijestolje bilo je da piše kalifu. U pismu ga je obavijestio da više neće plaćati danak i čak je tražio povrat goleme svote koju je platio njegov prethodnik. Harunov jedini odgovor bio je da odmah pokrene napad, koji se pokazao još opasnijim kada se 803. bizantski zapovjednik, Armenac po imenu Bardanes Turkus, odjednom pobunio i proglasio za cara. Pobuna je skoro odmah ugušena, ali ne prije nego što su Saraceni izborili znatne teritorijalne dobitke. Godine 806. muslimanska vojska od 135.000 ljudi vođena od samog kalifa prodrla je duboko u Kapadokiju i povukla se tek nakon plaćanja otkupnine od 50.000 zlatnika. Na sreću za carstvo, Harun je umro 3 godine kasnije. Na drugom ratištu Nikefor je bio uspješniji. Među Slavene na Peloponeskom poluotoku i Traki ponovno je zaveo vlast carstva i na taj područje naselio grčko stanovništvo kako bi tu vlast učvrstio. Nikefor je poslao i vojsku protiv Franaka i tu je počeo rat koji se vodio po Dalmaciji na sjevernom Jadranu. Ali najteže će Nikeforu biti na ratištu prema Bugarskoj državi. Kada je Karlo Veliki uništio Avarsku državu, Bugarska država koja se krajem 8. i početkom 9. stoljeća protezala i do Panonije, sada je izgubila suparnika na svom zapadnom boku i mogla se posvetiti Bizantu. Pored toga, tu je Bugarsku državu vodio jedan od najmoćnijih vladara, Krum. U jesen 808. godine bugarska vojska iznenadila je veliku bizantsku vojsku utaborenu kod ušća rijeke Strimon ili Strume u današnjoj Bugarskoj i potpuno ju uništila. Sljedeće godine bugarska vojska varkom je prodrla u Sardiku, današnju Sofiju, i pobila bizantski garnizon od 6.000 vojnika. John Julius Norwich piše. Kako god nepopularan bio, Nikefor nikada nije tako otvoreno napadan na ulicama glavnog grada od svojih podanika, nego kada su vijesti o pokolju u četvrtak uoči Uskrsa došle do Carigrada. Pokazalo se, gunđali su oni, da on nije samo grabežljiv i pohlepan, već i potpuno nesposoban na bojnom polju. Od 2 pohoda pokrenuta protiv Kruma, jedan je bio gotov prije nego što je i počeo. Od njega se odustalo prije nego što je prva strijela odapeta, dok je drugi skončao u uništavajućem porazu. Ipak, 3. put car im nije dao razloga za prigovor. Njegova je krv također bila uzavrela.
Odjednom je otišao s vojskom iz glavnog grada i usiljenim maršem do uskrsne nedjelje došao do bugarskog glavnog grada Pliske, koji je na njegovo oduševljenje bio nebranjen. Njegovi ljudi obrušili su se poput skakavaca, paleći, pljačkajući i rušeći Kanovu drvenu palaču do temelja. Kada je došao do Serdike, zaustavio se da bi obnovio utvrđenja i onda, zadovoljan svojim postignućem, vratio se u trijumfu u Carigrad. Paljenje i pljačkanje bugarskog središta nije značilo i slom bugarske države. Nikefor se i dalje spremao na konačni pohod protiv Kruma i u svibnju 811. velika vojska izašla iz Carigrada i krenula u rat protiv Bugara. U početku sve je išlo dobro. Pliska je ponovno razorena. Nikefor je tu, ako je vjerovati kroničaru Teofanu, doživio nekakav slom i dao je pobiti i žene i djecu. Kanova palača opet je spaljena. Kan je tražio mir, Nikefor nije pristao i bizantska vojska krenula je u planine kako bi pronašla glavninu bugarske vojske. Brzo će Nikefor požaliti taj potez. John Julius Norwich piše. U četvrtak 24. srpnja, još uvijek u potjeri za plijenom, car je vodio glavninu vojske kroz kameniti uzak prilaz, vjerojatno prijelaz Verbica, nekih 30 milja od današnjeg Targovišta u Bugarskoj, a da nije naložio slanje prethodnice. Bugari, koji su potajno pratili svaki pokret napadača, vidjeli su svoju šansu. Pod okriljem noći teškim drvenim palisadama blokirali su prijelaz s obje strane. U zoru Nikefor je shvatio da je uvučen u zamku. Bijeg je bio nemoguć. Njegovi ljudi bili su osuđeni na propast. Cijeli su dan očekivali napad, ali Bugari, koji su još radili na utvrđivanju svojih položaja, nisu bili u žurbi. Tek u rano jutro, u nedjelju 26. srpnja, oni su udarili. Pokolj koji je uslijedio potrajao je do noći i većinu sljedećeg dana. Većina vojske sasječena je u komade. Mnogi su bili spaljeni do smrti kada su Bugari zapalili palisade, drugi su zgnječeni izazvanim obrušavanjem kamenja. One koji su uspjeli pobjeći, uglavnom konjanici, progonili su bugarski konjanici. Nikefor je poginuo u tom pokolju. Bugari su odveli njegovo tijelo u svoj tabor, odsjekli mu glavu i nabili je na kolac. Nakon cara Valenca, koji je stradao u bici kod Nikopolisa 378. godine, bio je to prvi rimski car koji je poginuo u bici. Njegov sin, nasljednik Staurakije, preživio je bitku, ali je teško ranjen strijelom u vrat. Umrijet će neki 6 mjeseci nakon bitke. Na prijestolje u Carigradu doći će carev zet, Mihajlo Rangabe. Godine 812. u Ahenu predstavnici Istočnog carstva u Mihajlovo ime potpisat će mir kojim je završio rat između tek uspostavljenog Franačkog carstva i Istočnog carstva Bizanta. Istočno carstvo moralo je prihvatiti franačku vlast nad Istrom i znatnim dijelom Dalmacije. Bizant je zadržao vlast nad Venecijom, dalmatinskim gradovima i nekim otocima u Jadranskom moru. Takvim razgraničenjem stekli su se uvjeti da se u Dalmaciji, na teritoriju nominalno pod vlašću franačkog cara, pojavi vladar koji će nositi titulu Dux Curatorum. Ali za razliku od nasljednika Mihajla Rangabea na prijestolju u Carigradu, čija će se vlast, jača ili slabija, još stoljećima osjećati na istočnoj obali Jadrana, franačka vlast neće se dugo zadržati na području dobivenim Ahenskim mirom, govori profesor dr. Neven Budak, socijeka za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Franci su zapravo vrlo kratko djelovali kao nekakav faktor moći ovdje na istočnoj Jadranskoj obali. Rekao bih da je već pojava Trpimira kao kneza Hrvata pokazatelj da on ne vlada u ime Franaka ili da ga nisu Franci instalirali tamo, nego da je eto na neki način samostalni vladar koji ipak nominalno i dalje priznaje vlast franačkog kralja. To će se prvi puta promijeniti u vrijeme Zdeslava, Trpimirovog sina, koji prelazi na stranu Bizanta. Međutim, njegova vladavina je bila vrlo kratka, oko godinu dana, bio je ubijen, došao je na vlast Branimir, koji opet priznaje franačkog kralja. Međutim, 888. umire posljednji Karolink koji je vladao objedinjenim carstvom i s time očito pucaju bilo kakve čak i nominalne veze Hrvata sa Francima i tu vrhovnu vlast, barem u
teorijskom smislu preuzimaju bizantski carevi, odnosno ponovno rimski carevi. Neki puta zapravo, kad kažemo Bizant, mislim da to kod mnogih izaziva neki animozitet, a zaboravlja se da je Bizantsko carstvo zapravo rimsko carstvo i da su oni sami sebe nazivali Rimljanima, a termin Bizant je nešto što se pojavilo tek u ranom novom vijeku. Kada je Karlo Veliki sa svojim bratom Kalmanom naslijedio od oca Pipina malog Franačko kraljevstvo, ono je tada već bilo golemo. Karlo je od oca naslijedio Neustriju, Austraziju i dio Akvitanije. To su područja koje su se protezala od današnje sjeverne Češke do zapadne polovice Pireneja. Njegov brat naslijedio je preostali dio Akvitanije, Septimaniju, Burgundiju, Alzas i Alemaniju. Te su se zemlje protezale od današnje Švicarske do istočne polovine Pireneja. Nakon Kalmanove smrti 771. godine Karlo je naslijedio i njegove zemlje. Od te godine pa do smrti 814. godine Karlo Veliki pokrenuo je 53 vojne pohoda. U njima je još povećao i onako golemo kraljevstvo koje je naslijedio. Na Božić 800. Karla je u Rimu papa okrunio za cara Rimljana. Golemo kraljevstvo trebalo je i novu titulu. Ali 814. godine u Ahenu Karlo Veliki je umro i sve one poteškoće koje sa sobom nosilo upravljanje golemim carstvom pale su na Karlovog nasljednika, sina Ludovika, koji je za cara okrunjen dok je još otac bio živ. Nije trebalo dugo čekati na nemir u carstvu. Christopher Wickham u knjizi Nasljeđe Rima, povijest Europe od 400. do 1000. piše. Godine 817. Ludovik je postavio kako će carstvo nakon njegove smrti biti podijeljeno među trojicom njegovih sinova, što je isključilo iz nasljedstva Bernarda, sina Ludovikovog brata Pipina, koji je već bio kralj Italije. Bernard se pobunio uz potporu nemalog broja franačkih magnata, uključujući i Teodulfa od Orleana, ali u tome nije uspio. Suđeno mu je 818. i osuđen je na smrt, ali u skladu s čestim karolinškim običajem, ta je presuda bila promijenjena u osljepljivanje, od kojeg je i onako kasnije umro. Mir u carstvu potrajao je do 829. kada su se sukobile frakcije okupljene oko Ludovikovog najstarijeg sina Lotara i druge Ludovikove supruge Judite i njezine obitelji. Lotar je 824. okrunjen za cara i on je trebao biti carski paštenik, ali Ludovik i Judita imali su sina Karla i njemu su namijenili vladarski udio. Godine 830. počeo je rat trojice sinova protiv Ludovika. 4 godine kasnije oni su Ludovika prisilili na mijenjanje nasljednog reda. Do Ludovikove smrti 840. 8 se puta vršila preraspodjela Franačkog carstva. Sve je to oslabilo nekada moćnu državu. Prigodu u tom slabljenju vjerojatno je vidio Trpimir. Dakle, znamo zasigurno da je imao jedan posjed zemljišni kod Klisa. Pošto izdaje svoju ispravu u crkvi Svete Marte u Bijačima, očito je dakle i to njegov teritorij. Poklanja Splitskoj crkvi, odnosno potvrđuje Splitskoj crkvi posjede na Mosoru, dakle očito je i tim teritorijem vladao. Ali, nažalost, moramo reći da su dvorovi hrvatskih vladara jako slabo istraženi. Nekako arheolozi su uvijek najradije kopali crkve i groblja, a zanemarivali su objekte uz crkve. Tako da sad smo još uvijek u fazi toga da uglavnom nagađamo. Znamo da je u Biskupiji kod Knina uz crkvu je očito bio i vladarski dvor. Sasvim sigurno hrvatski vladari nisu imali jedan dvor, nego su vjerojatno imali više lokacija na kojima su mogli boraviti, kao što je to slučaj i sa drugim vladarima u drugim kraljevstvima. To je bilo nužno zato jer se na taj način moglo najlakše nadzirati čitavo područje kraljevstva, jer bi vladar bio ipak prisutan povremeno na raznim mjestima, a osim toga bilo je potrebno i radi uzdržavanja dvora, jer morali ste imati određenu količinu hrane akumulirane na nekom mjestu, a niste mogli sve dovoditi iz cijelo kraljevstvo u neko središte. Ono što možemo pretpostaviti o Trpimiru da je on gradio svoj dvor po uzoru na
dvor franačkih vladara. To je još jasnije kod njegovoga sina Mutimira iz njegove darovnice. Iz njegove darovnice čak slijedi da je Mutimirova žena imala svoj vlastiti dvor i svoje vlastite službenike. Nažalost, eto, imamo samo te dvije isprave sačuvane. Kad bi bilo više materijala, onda bismo mogli puno više znati, ali možemo pretpostaviti, dakle, da je postojala neka kancelarija, jer se spominje kapelan u Trpimirovoj darovnici koji je imao zadaću pisanja isprava. Možemo pretpostaviti da je postojala neka riznica i naravno on je morao imati svoju vojnu pratnju. Za Bornu znamo da je imao takvu jednu družinu, franački anali ju nazivaju pretorijanci, dakle ponovno prema antičkim uzorima, ali svi vladari su morali imati neku ratničku družinu oko sebe, pa je tako imao sigurno i Trpimir. I postojali su župani za koje možemo opet pretpostaviti da su upravljali županijama, ali možda ne na ovaj način kako bi mi to danas zamislili. Oni su upravljali vladarskim posjedima u pojedinim županijama. No, to su sve teme o kojima bi trebalo još dodatno istraživati i raspravljati da bismo možda dali neke malo konkretnije odgovore. Čini se da je prvi pojam Trpimirović upotrebio povjesničar Stjepan Antoljak. On je to učinio 1943. godine. Do tada se u starijoj hrvatskoj historiografiji govorilo o lozi Trpimirovoj ili o narodnoj dinastiji. Trpimir je bio prvi vladar u hrvatskoj povijesti koji uz titulu ima hrvatsko ime. U Trpimirovoj darovnici, u kojoj on daruje ninskom biskupu crkvicu svetog Jurija na Putalju, piše: U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Za vladanja vrlo pobožnog franačkog kralja Lotara u Italiji, indikacije 15. 4. ožujka. Dok s pomoću uma shvaćamo i s pomoću vjere spoznajemo kako sve ono što je od početka svijeta rijekom vremena nastalo jedno s drugim postaje i nestaje, tjelesnim osjetilima ne možemo ništa drugo vidjeti nego ono što nam se pokaže ili pročita. Zato ja, Trpimir, potpomognut milošću Božjom knez Hrvata, iako sam grešnik, budući da ne znam kad bude došao posljednji dan i čas za koji čovjek ne zna, veoma zabrinut za spas svoje duše, posavjetovao sam se sa svima svojim županima i sagradio sam samostan i onamo doveo zbor redovnika. U Trpimirovoj darovnici spominje se i predšasnik Trpimirov Mislav. On se spominje u odlomku u kojem piše da Trpimir potvrđuje da se svake godine iz njegovog dvora, koji se zove Klis, predaju Salonitanskoj crkvi desetina od svega što rodi zemlja i da je tu desetinu počeo još davati predšasnik Mislav. Mislav se spominje i u mletačkim izvorima, točnije u kronici đakona Ivana, tajnika venecijanskog dužda Petra II. Orseola. U dijelu u kojem se opisuje vladavina dužda Petra Trandenika, koji je vladao od 836. do 864. piše: Taj je naime dužd 3. godine svoga duždevanja krenuo s ratnim lađama prema Slaveniji da bi je osvojio. Čim je došao do mjesta koje se zove zaselak Svetog Martina, sklopio je mir s njihovim knezom po imenu Mislav. Prešavši zatim do Neretljanskih otoka, sklopio je također s neretljanskim knezom Drosailom savez, premda je taj vrlo malo vrijedio, i zatim se vratio u Veneciju. U venecijanskim, kao i u papinskim dokumentima, pojam Sklavonija ili Slavenija ili Sklavonija koristi se za područje Hrvatske. Ferdo Šišić smatrao je da se zaselak Svetog Martina nalazi u Poljicima, niže od Splita. Mislav je možda bio prvi vladar koji se smatrao Hrvatom, no o tome nemamo povijesnih izvora. Ime Trpimira je pak prvo koje se u sačuvanim izvorima spominje kao Dux Croatorum, ili kako se to najčešće prevodi, knez Hrvata. Pitanje je kojim je teritorijem vladao Dux Croatorum. Dakle, koji prostor Hrvatska zauzima saznajemo iz Konstantina Porfirogeneta i tu sad moramo reći da je on vjerojatno tu puno pouzdaniji kada govori o opsegu Hrvatske u svoje doba nego kad govori o nekim događajima od prije 3 stoljeća. Iako ni taj
Konstantinov opis očito nije potpun. Naime, on nabraja županije u Hrvatskoj i iz toga slijedi, dakle, da je Hrvatska u unutrašnjosti dosezala do Vrbasa, negdje do srednjeg Vrbasa otprilike. Vrbas je bio, dakle, istočna granica i rijeka Cetina je također bila granica, iako na jednom drugom mjestu se govori o županiji koja je bila iz druge strane Cetine. Te granice su naravno u to doba ipak mogle biti promjenjive ovisno o snazi susjeda i odnosima sa susjedima. Ono što ne znamo, to je situacija na zapadu. Dakle, mi znamo da je Hrvatska imala i istočnu obalu Istre i da je u nekoj mjeri prelazila i Učku. Dakle, vjerojatno ono područje Čičarije je pripadalo Hrvatskoj. Po toj logici je naravno morao pripadati i čitav Vinodol i Lika i Gorski kotar. Za Liku znamo jer Konstantin nabraja 3 županije kojima je upravljao Ban, a one su sve bile na području Like, dakle Lika, Gacka i Krbava. Međutim, ništa ne govori o području Vinodola i ništa ne govori o području Gorskoga kotara i ništa ne govori o području sjeverno od Like. Dakle, mi iz nekih drugih izvora zaključujemo da je vlast hrvatskih vladara morala obuhvaćati i područje oko Siska na sjeveru. Neki autori tradicionalno su smatrali da je granica bila na Dravi, ali za to doista baš nema dobrih argumenata. To bi, dakle, bio opseg vlasti hrvatskih vladara, s time da ne znamo baš za sve otoke jesu li bili u vlasti Bizanta ili je nešto možda, recimo, je li otok Pag možda bio u vlasti hrvatskih vladara. To je malo teže reći i onda naravno južno od Hrvatske se prostirala Neretvanska kneževina koja je bila u početku zasebna cjelina, politička i etnička. Neretvani su imali svoj vlastiti identitet etnički. Međutim, već u 11. stoljeću ta je cjelina bila integrirana u Hrvatsko kraljevstvo. Dakle, hrvatske granice su se pomakle dalje do Neretve. Što se tiče županija, o njima i njihovoj organizaciji, velim, nažalost, nemamo dovoljno podataka. Tu postoje različita mišljenja različitih autora. Jesu li to, dakle, doista teritorijalne cjeline na koje je podijeljeno Hrvatsko kraljevstvo ili su to skupovi vladarskih posjeda na nekom teritoriju? Eto, mislim da o tome još treba raspraviti. Veliki rat između Franačke države i Istočnog carstva počeo je u vrijeme cara Nikefora, čija je vladavina okončana kada je ubijen u bici u kojoj je bugarska vojska uništila Bizansku. Nikeforov sin u bici je teško ranjen i na prijestolje je došao Mihajlo Rangabe, u čije vrijeme Franačka država i carstvo sklapaju Ahenski mir, kojim se dijeli teritorij na istočnoj obali Jadrana. Gradovi i dio otoka ostaju pod bizanskom vlašću, zaleđe dolazi pod franačku vlast. Mihajlo se na prijestolju zadržao samo do lipnja 813. kada je svrgnut u vojnoj pobuni koju je vodio Lav V. Armenac, koji vlada do 820. Na prijestolju u Carigradu do 867. izmjenjuju se carevi koji nisu zapamćeni po dobrom vladanju. U to vrijeme arapska mornarica osvaja Kretu i počinje arapsko osvajanje Sicilije. Arapska mornarica prvi je puta 841. prodala i u Jadran. Kronika Ivana Đakona ovako opisuje arapske pomorske pohode u Jadran. Prvi je opis prodora iz 843. Videći isto tako Saraceni da su pobjedili kršćane, nisu se skanjivali da dođu do grada Osora i popalivši ga drugi dan Uskrsa, otplovili su do grada Ancone. Popalivši slično nju, odveli su odanle sa sobom mnogo zarobljenika, a iduće su godine spomenuti Saraceni ponovno došli s velikom mornaricom sve do Kvarnerskog zaljeva. Mlečani su im došli u susret i žestoko na njih navalili nedaleko od mjesta koje se zove Sansag, ali su se Mlečani pobjegavši vratili pobjeđeni. Za vlade Mihajla, sina Teofilova, dođe od Afrike brodovlje od 36 lađa, kojim su zapovjedali Soldan, Saman i Kalfo. Oni pokoriše razne gradove Dalmacije, i Budvu, i Rosu, i Donji Kotor. Dođoše i do njihove metropole, koja se zove Rauzion, pa i nju dosta dugo podsjedahu. Stanovnici grada Rauzija poslaše caru poslanike da traže pomoć u brodovlju.
Sancag je Susak, Rauzion je Dubrovnik. Kada su izaslanici iz Dubrovnika poslani da traže pomoć od cara došli u Carigrad, na prijestolju su zatekli Bazilija. On je bio podrijetlom iz Makedonije i odrastao je u siromaštvu. U potrazi za boljim životom došao je u Carigrad, gdje se istaknuo tjelesnom snagom. Ona mu je donijela položaj konjušara na carskom dvoru. Snaga, ali i pamet Bazilija su zbližili s carom Mihajlom III, o kojem dovoljno govori nadimak pijanica. Bazilije je pomogao Mihajlu da se obračuna s ujakom Bardom, a za nagradu je dobio titulu suvladara. Onda je i na Mihajla došao red. John Julius Norwich piše. 24. rujna 867. dva su cara večerala zajedno u palači Svetog Mamasa. Pri kraju jela Bazilije je izmislio ispriku kako bi izašao iz prostorije i otrčao do Mihajlove odaje, gdje je zakrivio zasune vrata na takav način da se ona nisu mogla zaključati. Vratio se za stol i tamo ostao sve dok njegov kolega, sada mrtav pijan, nije oteturao od stola u krevet i odmah pao u alkoholni san. Njegovi suurotnici u međuvremenu su se okupili u udaljenom kutu palače. Bazilije im se pridružio i zajedno su čekali. Bizanski carevi nikad nisu sami spavali. Te noći ipak službenik koji je obično dijelio carsku spavaonicu s carem bio je odsutan na misiji i njegovo je mjesto zauzeo patricij Baziliskijanus, jedan od Mihajlovih starih drugova u piću. On je zapazio u kakvom su stanju zasuni i još je uvijek tjeskoban budan ležao kad je čuo korake. Na pragu su stajali Bazilije i njegovi prijatelji. Baziliskijanus je pokušao blokirati ulaz, ali bio je odbačen i teško ranjen mačem dok je padao na pod. U međuvremenu, jedan od urotnika, Ivan Kaldos, prišao je usnulom caru, ali očito nije imao hrabrosti ubiti ga. On je odsjekao obje careve ruke i onda pobjegao iz sobe. Bazilijevom rođaku Asilajonu ostavljeno je da zada smrtni udarac. Kako to piše Georgije Ostrogorski u svojoj povijesti Bizanta, Bazilije je 867. mračnim putevima došao na Carigradsko carsko prijestolje. Ali istočno carstvo tada je nakon dugo vremena dobilo sposobnog vladara. Izaslanstvo iz Dubrovnika dobilo je pošto je došlo. Odred bizantske flote došao je u pomoć gradu i razbio 15 mjeseci dugu opsadu. Bazilije u Jadrani i na jug Italije poslao snažan odred pod zapovjedništvom Nikefora Foke, koji je nakon dugo vremena uspostavio bizantsku vlast u južnoj Italiji. Za Bazilijeva vladanja bizantski položaj u Dalmaciji je ojačan. U njegovo je vrijeme od Dalmacije ustrojena Tema, vojno-administrativna jedinica. Istočno carstvo bilo je samo jedan od susjeda države kojem je vladao Dux Curatorum. Susjeda toj zemlji nije manjkao. U vrijeme kada Trpimir postaje knez Hrvata, nemamo baš nekih jasnih naznaka o tome što se događa drugdje. Imamo nekih podataka koje dakako onda opet se može različito tumačiti. Konstantin Porfirogenec spominje Bosnu, ali kao malu zemlju koja je zapravo bila dio Srbije, odnosno Raške. Na što se taj pojam Bosne odnosi u to doba? Vrlo vjerojatno baš na samo porječje rijeke Bosne. S druge strane, franački anali, kada pišu o Ljudevitu, opisujući njegov konačni slom, kad je pobjegao onda iz svoje kneževine, kažu da je pobjegao kod Srba za koje se kaže da drže velik dio Dalmacije. Tu se naravno misli na antičku Dalmaciju koja je obuhvaćala područje i današnje Hrvatske i Bosne i Hercegovine. O tome gdje su bili ti Srbi za koje se kaže da su držali veliki dio Dalmacije, o tome su također postojala različita mišljenja, ali mislim da bi najispravnije bilo tumačiti da se to upravo odnosi na ovo područje Bosne, koje i Konstantin definira kao dio srpskih zemalja. Konstantin također srpskim zemljama smatra i Neretvane, i Zahumljane, i Travunjane, dakle stanovnike ovih triju sklavinija koje se protežu sve do Boke Kotorske. Međutim, moramo znati da te etničke odrednice u to doba nemaju ono značenje kako imaju danas. Dakle, etnicitet se, uvjetno rečeno uopće etnicitet, dakle pod navodnicima, se određivao prema političkoj pripadnosti. Dakle, Konstantin je pisao u doba
kada je Srbija pod knezom Časlavom ojačala i doista obuhvaćala čitav taj teritorij. On recimo nije rekao da su Dukljani Srbi, dakle stanovnici Duklje koja se protezala od Boke Kotorske dalje prema Skadarskom jezeru, jer oni nisu bili u vlasti kneza Časlava. U 19. stoljeću kad se razmišljalo u suvremenim etničkim kategorijama, onda su zapravo i hrvatski povjesničari i srpski povjesničari smatrali da Dukljani moraju biti Srbi, jer ne postoji niko na ovom području osim Hrvata i Srba. Naravno da je to potpuno anakrono gledanje. Čak sam Konstantin to lijepo pokazuje u svom vlastitom tekstu, jer govori o jednom travunijskom knezu i kaže Travunjani su bili Srbi do vremena tog kneza koji se osamostalio. Dakle, on se osamostalio, pa sad više nisu Srbi, nego su sad Travunjani. Oko godine 803. u Saskoj je rođen Gottschalk od Orbea. Roditelji su mu bili plemenitog roda i sina su od malih nogu odredili za redovnika u benediktinskoj opatiji u Fuldi. Gottschalk je zastupao nauk o predestinaciji, koji u kršćanskoj misli prvi puta zastupa Sveti Augustin. Predestinacija smatra da su Božjom milošću samo neki ljudi predodređeni za bolji život na drugom svijetu. Gottschalk je u 9. stoljeću ponovno zastupao doktrinu o predestinaciji i toga je dovelo u sukob prvo s opatom samostana u Fuldi, Rabanom Maurusom. Gottschalk je 829. godine zatražio otpust iz benediktinaca i to je dobio na sinodu u Mainzu. Maurus je onda tražio cara Ludovika I. Pobožnog da ga vrati u redovnike i car je uslišio tu molbu. Gottschalk je poslan u samostanu Orbeu u Francuskoj. Godine 848. na sinodu u Mainzu Gottschalk je osuđen za krivovjerje. Maurus je tada već bio biskup. Gottschalk je na koncu zatočen, ali uspio pobjeći. Gdje je našao utočište, opisuju Bertijanski anali. Neki Franak Godeskalk, redovnik i svećenik iz samostana Orbe u Soissonskoj biskupiji, u znanju ohol, predan nekom krivovjerju, došavši u Italiju pod izgovorom vjere, odanle sramotno izbačen, krenuo je u Dalmaciju, Panoniju i Noreju. U Dalmaciji Gottschalk je utočište našao na dvoru Trpimira, kneza Hrvata. Nada Klajić u svom komentaru na izvore za hrvatsku povijest do 1526. piše da činjenica da Gottschalk traži zaklon na hrvatskom dvoru je neobično važna, jer pokazuje koliko je hrvatski vladar bio ugledan među slavenskim vladarima na Balkanu. Naravno, pojmovi hrvatski i slavenski ne znače u ranom srednjem vijeku ono što znače danas. Znači, ne smijemo učiniti tu grešku da današnje shvaćanje etniciteta, nacionalne pripadnosti na bilo koji način prenosimo u razdoblje ranog srednjeg vijeka. Što se tiče ostalih susjeda, glavni susjedi dugo vremena su bili Bugari. Bugarsko carstvo je bilo moćno, jako. Kad kažemo carstvo, to ne znači da su oni bili ravnopravni u formalnom smislu bizanskim carevima, ali se taj termin tako upotrebljava. Dakle, Bugari su zapravo graničili sa Hrvatima neko vrijeme, ne znamo točno gdje, možda negdje na području Bosne, i znamo o bugarsko-hrvatskim sukobima, 2 puta je dolazilo do tih sukoba i kasnije, još krajem 10. stoljeća je bila jedna bugarska provala i onda naravno kasnije se pojavljuju Mađari na kraju 9. stoljeća. Gdje je bila hrvatsko-mađarska granica, to je ponovno vrlo teško reći. Najčešće se kaže Drava, zato jer je ona bila i kasnije tradicionalna granica, ali za ovo rano razdoblje, dakle 10. stoljeća, pa čak i većeg dijela 11. stoljeća, ni zato nemamo nikakve potvrde. Može biti da je to područje Slavonije bila neka tampon zona, dakle da je hrvatska vlast dopirala do Siska, do okolice Siska, da je Mađarska doista možda dopirala do Drave, s time da je ono što danas nazivamo Slavonijom, to je doista bilo u vlasti Mađara. Ali ovaj dio između današnje hrvatsko-slovenske granice i Požeškoga gorja, to je ta srednjovjekovna Slavonija za koju ne možemo u to doba sa sigurnošću tvrditi kome je pripadala. I naravno na zapadu je onda bilo Sveto Rimsko carstvo sa plemstvom koje je dolazilo uglavnom iz njemačkih zemalja.
Trpimir se uobičajeno naziva knezom Hrvata, ali do Baščanske ploče ne postoji izvor na hrvatskom jeziku koji bi mogao posvjedočiti kako je na hrvatskom glasila titula vladara. Kada se u Baščanskoj ploči spominje titula kralja, ona dolazi od osobnog imena Karla Velikog. Trpimirove titule bile su na latinskom. U darovnici on se naziva Dux Croatorum. Branimir je pak imao titule Dux i Comes, Comes Dux Croatorum. Neven Budak u knjizi Hrvatska povijest od 550. do 1100. piše: Mislim da je ispravno koristiti se i kroatiziranim oblicima latinskih titula, jer tako najmanje griješimo u prijevodu, pripisujući onovremenim titulama značenje koje one možda nisu imale i koje se razlikuje od današnjeg. Najčešće korištena titula u 9. stoljeću bila je titula Dux, a osim nje javljaju se i Comes i Princeps. Dux i Princeps označavale su samostalne vladare i među njima i nije bilo sadržajne razlike, osim što je možda potonja titula zvučala uglednije. Za razliku od njih, titula Comes mogla je označavati visokog franačkog dužnosnika, grofa, upravitelja neke oblasti franačkog carstva. Tako dugo dok su Karolinzi imali makar formalni položaj franačkih kraljeva i careva, hrvatski vladari ni u kojem slučaju nisu imali pravo na titulu Rex, jer je ona bila rezervirana za članove Karolinške dinastije. Pitanje je odakle Trpimiru materijalna osnovica moći, koja nije bila mala. Iz Trpimirove darovnice slijedi da nije imao novaca ni plemenitih metala. U arheološkim nalazima iz njegovog vremena za sada nisu nađeni novci. Pretpostavlja se da je njegov prihod dolazio od zemlje, od stočarstva. Kako je došao do tako velike zemlje da bi dobio materijalnu osnovu svoje vlasti, može se samo nagađati. Možda je dobar dio te zemlje naslijedio od bizantske vlasti ili ju je vojno zauzeo ili oteo. Za Trpimira se ne bi moglo reći da je bio bogat. U njegovo vrijeme njegova se vojska uspješno sukobila i s vojskom koju je uputio bizantski strateg Dalmacije, ali i sa bugarskom vojskom. S obzirom da nema dokaza za bogatstvo, kako to piše Neven Budak, djelotvornost i snaga hrvatske vojske morali su ležati u vrsti društvene organizacije, a ne u materijalnom blagostanju vladara ili njegove ratničke elite. Dakle, danas nekako poistovjećujemo cijelo razdoblje takozvanih hrvatskih narodnih vladara, dakle 9., 10., 11. stoljeće, sa vladavinom Trpimirovića, sa nekim rijetkim izuzecima. 9. stoljeće je bilo jako turbulentno. Trpimir je imao najmanje 3 sina, ili ne najmanje, ali imao je vjerojatno 3 sina. Jedan je bio Petar, koji se spominje u jednom izvoru, ali o njemu dalje ništa više ne znamo, i onda je imao Zdeslava i Mutimira. Međutim, na prijestolju ga izgleda nije naslijedio niti jedan od njih, došlo je do promjene i umjesto njega je došao Domagoj, koji nije pripadao tom rodu. Trpimirovići su očito nastojali Domagoja zbaciti, jer imamo podatke o urotama protiv njega, to im nije uspjelo, ali ni Domagoj nije uspio prenijeti vlast na svog sina, nego je Zdeslav, Trpimirov sin, koji je emigrirao u Bizant, uz pomoć Bizanta došao u Hrvatskoj na vlast. Onda je njega ubio ili dao ubiti Branimir, koji nije bio Trpimirović, ne znamo ili bio u kakvom rodu sa Domagojem ili nije. Nakon Branimira ponovno dolazi na vlast drugi Trpimirov sin, Mutimir. I sad tu moramo reći da nailazimo na velike poteškoće u uspostavi genealogije, vladarske genealogije dalje, jer mi nemamo podataka o tome da je Tomislav na bilo koji način bio Mutimirov sin, potomak ili bilo što drugo, da je uopće pripadao toj dinastiji. Konstantin među Tomislavovim nasljednicima spominje Trpimira II. Ako bi taj podatak bio točan, a ima onih koji u njega sumnjaju, onda bi to bio neki pokazatelj da je to ipak još uvijek dinastija Trpimirovića, jer se ponavlja to ime Trpimir. Cividale del Friuli ili slovenski Čedad, gradić je od 10.000 stanovnika smješten istočno od Udina u sjevernoj Italiji. U gradskom muzeju tog grada, pored predmeta iz rimskog, bizantskog i karolinškog zlatarstva, čuva se i evanđelistar iz 5. ili 6. stoljeća. Evanđelistar se prvotno čuvao u Akvileji, a onda je 1409. prenesen u Čedad. Zašto je taj evanđelistar tako važan?
zato što su se na njegovim rubovima i među recima prvih 9 listova zapisivala imena uglednih hodočasnika koji su od kraja 8. do kraja 10. stoljeća posjetili taj samostan. Među tim imenima nalaze se i ova: Gospodin Tripimero, Bribing, Terpimer, Petar, Marija, Dragovid, Presila, Petar, sin Tripimera. Od svih slavenskih uglednika, mnogi su od njih bili vladari, nijedan nije nazvan gospodinom osim Trpimira. Titula na latinskom glasi Domno Tripimero. Nada Klajić iz toga izvlači zaključak da su ga suvremenici iznimno poštovali. Trpimir je prvi vladar koji je uz titulu stavio i hrvatsko ime i on je utemeljio dinastiju. Pitanje je do kada je ta dinastija potrajala, govori profesor dr. Neven Budak, socijega za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Međutim, i upravo nedavno sam napisao jedan članak na tu temu, zapravo nakon tog Trpimira II. Dolazi Krešimir I, pa onda dolazi Miroslav, njegov sin, koji je nakon 4 godine vlasti ubijen i na prijestolje dolazi Mihajlo Krešimir II, suprug znamenite kraljice Jelene. Ja bih rekao da je to zapravo početak jedne nove dinastije. Već je Vjekoslav Klajić upotrijebio termin Krešimirovići, već i on nije govorio o Trpimirovićima u tom razdoblju. Mislim da ima dovoljno argumenata pokazati da sa Mihajlom Krešimirom II zapravo i Jelenom započinje jedna nova dinastija, dinastija Krešimirovića, pa onda imamo Krešimira III, pa imamo Petra Krešimira IV, koja se prekida sa Zvonimirom. Zvonimir je ponovno iz nekog drugog roda, no kako i on umire bez nasljednika, na prijestolje dolazi posljednji Krešimirović, nećak Petra Krešimira IV, i s njegovom kratkom vladavinom od možda 2 godine prestaje i ta dinastija Krešimirovića. Znači, moramo odbaciti tu ideju o nekoj dinastiji koja vlada kroz čitavo to razdoblje. Postojale su te dvije jake dinastije Trpimirovića i Krešimirovića, a postojali su ovi neki drugi vladari koji nisu pripadali ni jednoj od te dvije dinastije, ili barem ne možemo uspostaviti nikakve rodbinske veze. U Hrvatskoj je, kao i drugdje po Europi, su se sukobljavala ta dva principa, princip izbornosti i princip nasljedstva. Bornu je naslijedio njegov nećak, ali je morao biti i potvrđen od naroda i od franačkog vladara, dakle nije bilo dovoljno samo naslijediti. Kako su ovi drugi dolazili na prijestolje, su li bili birani aklamacijom ili ne, znamo jedino za Zvonimira, dakle on je bio aklamacijom izabran za kralja, ali je kralj postao tek kad je položio papi prisegu i kad mu je papin izaslanik predao krunu i ostale oznake kraljevske vlasti. Slušali ste emisiju Povijest četvrtkom. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio Bruno Bernardi. Uredio i vodio Dario Špelić. Hrvatski radio, 2020. godina.